sam Kjela Hrvić, federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Prije svega čestitam građanima, aktivistima, svima onima koji su ti dana bili na mjestu, dakle, dešavanja, naravno, gospođi advokatici, a posebno čestitke i mladim aktivistinjama koje se tu životima i tijelom branili ovu, da kažem, incident, da se ne desi incident. Ono što želim reći da svi mi ovdje za stolom osjećamo malu vlast podjede, kao građani. Iako sam ja sad predstavnik vlasti, predstavnik jednog odgovornog ministarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine, ja ipak u stvar gledam kao građanin i ja sam dijete sa Unije, rođen na Uniji, i evo 52. godina tu provodim svoje vrijeme i znam vrlo dobro šta je ova rijeka. Ona je jedna prelijepa, jedan biser evropski, svjetski, to je jedna dama vrlo, vrlo graciozna koja, ako ju ukažete malo poštovanja, ona će to višestruko vratiti. Ali ja sam u svom životu upoznao Unu i sa druge strane, vidio sam kako je kad se naljuti, kad je ne pokažete poštovanje, a evo mi smo sad pokušali ukazati joj nepoštovanje i siguran sam da će se ona nama osvijetiti za sve ono što mi pokazujemo nepoštovanje, a da ne bi bilo ovdje sve bajno i sjajno mi i sa ove strane one, jer u Bosni i Hercegovini već 30-40 godina činimo mnogo toga što nam nije na čast svima ovdje nama, a naravno najviše onima koji to rade na obalama Unije. Jednu stvar želim naglasiti. Ovdje se vlast nije otuđila od naroda. Evo, pored mene sjedi gradonačelnik grada Bihaća, znam od prvog dana šta je činio, šta je poduzimao, sigurno bi bio sa vama, tamo možda je bio, nisam vidio, ali bi sigurno bio da je trebalo da životom brani to. Premijer Kantona je bio tamo, vidio sam. Resorni ministri sa nivoa Kantona su poduzeli sve što je bilo u njihovoj moći da nas iskomunicira i da pokušamo ovu stvar riješiti. Moja uvažena kolegica resorna ministrica za okoliš federacije, znam koliko je to potreslo ta informacija i sreće da tu večer nije imala pasoš, pa nismo otišli na lice mjesta da budemo nas dvoje prvi protestanti zajedno sa direktorom nacionalnog parka. Ipak, rekao sam da nije primjereno jer mi danas nosimo diplomatske pasoše i vrlo bi bilo ružno da smo otišli u našu prijateljsku susjednu zemlju da protestiramo sa diplomatskim pasošima, to nije način. Dakle, želim naglasiti da se ovdje ipak neke stvari moraju rješavati institucionalno. Svaka čast nama građanima, ali ako vlade ne budu radile svoj posao, ovo je nemoguća misija. Kolega Emrić je pomenuo ESPO konvenciju, tu je još Helsinska konvencija o vodama i obje zemlje su potpisnice te konvencije. I vjerujte, trebali bi poštovati odredbe te konvencije, u ovom slučaju nisu ispoštovane. Posebno želim da naglasim da dvije zemlje imaju svoj međudržavni sporazum koji je potpisan još 1996. godine. Dvije vlade Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine su potpisali sporazum međudržavni o upravljanju vodama i zaštiti voda. I te dvije zemlje imaju dva tijela, međudržavna tijela formirana koja komuniciraju na zaštiti voda. Da li on danas rade dovoljno svoje posao ili ne rade, to je sad druga priča. Ali mislim da ovu priču moramo vratiti u okvir institucija, da institucije moraju raditi svoj posao, naravno da građani moraju biti aktivni u tome da natjeraju svoje institucije da rade posao. A nije posao građana da životima brane takve incidente. I na kraju, ja želim se zahvaliti Vladi Republike Hrvatske, za koju znam da je ovdje odigrala vrlo važnu ulogu, prije svega ministru vanjskih poslova Republike Hrvatske, koji je pokrenuo ovu stvar unutar Vlade Hrvatske, da se za ovaj incident čuje i da se pokrene priča. A onda je dalje, jel, dešavalo se sve što se dešavalo, to vi najbolje znate šta se dešavalo, ali sigurno bez dobre volje Vlade Republike Hrvatske to se u ovom momentu ne bi moglo desiti, moramo biti realni i pošteni prema sebi, jer evo gospodin Emić navodi primjer Čerkezovca, dakle, tamo gdje nema te dobre volje, ti se problemi ne mogu riješiti. Ako dvije vlade iskažu dobru volju za rješenje problema, on će sigurno biti riješen. Ja se nadam, pošto sam ja pozicija, neće me vjeri zamjeriti, da ovaj saziv Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ova vlada Republike Hrvatske imaju snage da naprave iskorak u jednoj tješnoj saradnji i da ovo bude možda neka prekretnica za budućnost u zaštiti svih resursa koje imamo na raspolaganju, a rekao sam na početku, ja sam ministar i za šume, i za vode, i za poljoprivredno zemljište. Vjerujte mi, energetika je vrlo bitno pitanje danas
I vjerujte mi, ne znam koji resurs više napadnut od onih koji žele ostvariti profit u energetskom sektoru. I vjerujte da ovo nije kraj, taj će lobby biti jači i snažniji u budućnosti i ti će naši resursi biti sve više napadnuti. Vraćam priču u institucije, oni moraju raditi svoj posao. Evo, hvala vam, izvinjavam se ako se bio malo.